Temeljitelj zaklade Adris je Adris grupa koja od samog početka za financiranje zaklade izdvaja 1% vlastite godišnje dobiti uz osigurana početna sredstva od 10 milijuna kuna. Ove godine je na javni natječaj zaklade Adris pristiglo 658 prijava. Pokrovitelj današnje promocije Upoznajte pametnu i kreativnu Hrvatsku, kao i pokrovitelj same zaklade Adris je Adris grupa iz Rovinja. Izvorna zamisao projekta zaklade Adris bila je i ostaje promicati kulturu izvrsnosti, znanja i solidarnosti u hrvatskom društvu. Osobita mi je čast što mogu evo ponovo sada i na ovom mjestu zahvaliti svim članovima zaklade Adris i svima vama koji ste prepoznali važnost potrebe financiranja ovakvog jednog projekta. Dakle, mi smo jedna od rijetkih grupa u Hrvatskoj koja se bavi procjenom izloženosti ekosustava metalima, praćenjem bioloških promjena. Svi smo stipendisti zaklade Adris za izvrsnost. Interdisciplinarnost istraživačkih timova danas je preduvjet za bilo kakav ozbiljniji znanstveni uspjeh. Zahvaljujem zaklade Adris što je prepoznala ovaj naš projekt medijskom kulturom do svetog i bezbrižnog djetinjstva.